Tako evo, pokazuje da je sve ok. Prije što nam dođe i zadnji prezenter, Zoran Krušvar, koji će nas upoznati sa svojim egzistencijalnim i kreativnim životom, ovoga puta kao književnik, pisac, novinar, zapravo svašta nešto što se tiče, koliko sam shvatio, pisanje, jel tako? I svojom prezentacijom će nam prikazati čime se to bavi kao književnik i koje još srodne aktivnosti poduzimaš kako bi popunio svoj proračun, ne? Ali svemu tomu, svojih 6 minuta, izvoli. Ali, da kažem, ali onaj, nadam se da vam se priredba svidjela, da vas je vratilo malo u djetinjstvo mjesnih odbora, primanja u pionire, u mladince, da vas je to malo i da vas je ovo mjesto stvarno oduševilo, a za kraj će se za to pobrinuti Zoran. Krasno. Dobar dan, dobro večer. Ja se ispričavam, malo me grebe grlo. Ja sam Zoran Krušvar, kako piše ovdje, i odlučio sam predstaviti sebe ovom prezentacijom i bilo je malo razočaravajuće kad sam shvatio da sve zanimljivo što imam za reći o sebi mogu u 6 minuta i 40 sekundi. A onda možemo početi odmah sa onim što mi oduzima najveću količinu vremena, ali ujedno i najviše popunjava moj vrlo skromni proračun, a to je portal, multimedijalni portal grada Rijeke, Moja Rijeka.hr, za koje radim kao novinar i pokrivam zbivanja iz kulture. Budući da je to jedan nekomercijalni portal, onda mi to omogućava da pratim zbivanja koje inače zanima jako mali broj ljudi i koje bi bilo koji drugi portal odmah ukinuo. Tako da me to jako veseli. Između ostalog, za te isti portal radim i rubriku Rirok TV, još do kraja godine, onda će neko drugi preuzeti, na koje pratim riječke razne bendove, a ujedno i liječim svoje komplekse što nisam nikad postao rock zvijezda. Sad mogu reći da sam svirao u stereo. Moj najveći... Uzimate mi bijan. Najveći profesionalni glazbeni uspjeh je bio što sam radio posredinsku glazbu za video igricu Vampiri iz Kringa koju možete vidjeti na stranici www.kringa.com. Simpatični, lutajući seljak ovim kosirom ubija vampire. Inače, ja sam pisac. Ovo je moja prva knjiga koja je izašla 2004. godine. Zove se Najbolji na svijetu. To je zbirka kratkih znanstveno-fantastičnih i fantasy priča. A na naslovnici možete vidjeti scenu u kojoj se istarski robot Veli Jože i hrvatski robot Regoč bore za prevlast nad prostorom između Opatije i Učke. Humoristična je knjiga. Ova knjiga ovdje je izašla 2 godine kasnije. Ona nije humoristična, ona je mračni fantasy s elementima horora, a ujedno predstavlja i moj najveći međunarodni uspjeh, zapravo jedini, jer je knjiga prevedena i objavljena u Poljskoj, a prevedena je i na francuski, ali još nije objavljena, i valjda će uskoro jer su platili, pa onda valjda će i objaviti. Ovo je poljska naslovnica. Inače, kad se ta knjiga pojavila u Hrvatskoj, onda smo radili niz nekakvih kao promotivnih akcija, pa između ostalog smo radili kao fotonatječaj. Ljudi su slali svoje fotografije na temu fotka sa sjekirom, jer su sjekire bitne za radnju. I onda su došle ovakve fotografije, ovo je konkretno sjekirica za meso. Iz izraza lica ovog mladog modela možete dobiti dojam o atmosferi u knjizi, slika govori 1000 riječi. Dole vidite i adresu izvrcitelji.com na kojoj možete dobiti više informacija o samoj knjizi i svemu što je cijelom multimedijalnom projektu vezano. Ova knjiga ovdje, Zvijeri plišane, to je moj najveći hrvatski uspjeh. To je knjiga za djecu koja se ujedno bavi i promocijom prava seksualnih manjina, što je izazvalo burne reakcije u medijima i od strane javnih osoba iz hrvatskog javnog života, a najveću potporu u tom smislu sam dobio od jednog visokog predstavnika HDZ-a koji je poznat po tome što još uvijek nije u zatvoru, niti se za sad još ne vodi nikakav sudski proces protiv njega. Uglavnom, njegove ovakve izjave su mi pomogle da se knjiga proda u puno kraćem roku nego ove ostale i ja se nadam da će i u buduće komentirati moje knjige, to mi puno pomaže. Moja nova knjiga koja je izašla prije mjesec dana bavi se Jankom Polićem Kamovom koji je živio pred 100 godina i umro, ali bavi se i gradom Rijekom u ovoj tekućoj godini koja još uvijek teče, koja je 100. godišnjica Kamoljeve smrti. To je humoristična i eksperimentalna knjiga, vrlo je neobična, možete za sad naći u prodaji u knjižari Ribuk, a uskoro valjda i u knjižnicama. Osim što sam se bavio Kamovom kroz knjigu, u zadnjih godini dana sam se bavio Kamovom na razne načine, pa sam tako radio i stripove koji su bili namijenjeni gradskoj knjižnici Rijeka, odnosno, oni su ih koristili u svrhu promocije. Stavili su ih na plakate i na pozivnice za razne evente, knjižnične, jeli.
Ja sam radio scenarije. Ovaj prvi strip koji ste vidjeli, dakle, prije ovog, je crtao Darko Macan po mom scenariju. Ovog ovdje je crtala Karin Bogdanić. A iduća tri koje postoje, vi sad čitate ovaj strip, imate 20 sekundi po stripu da ga pročitate. Iduća tri koja dolaze nakon ovog, nije niko crtao, nego sam ja krao ovce sa interneta i photoshopirao ih. A travu sam ukrao Darka Macana iz njegovog stripa. Dakle, Janko je naravno ovca i to naravno crna ovca. A stripovi problematiziraju Janka Pulića Kamova, ali i šire kulturu, umjetnost, odnos Hrvata prema kulturi, a u ovom zadnjem petom stripu koji će se pojaviti nakon ovog se čak dotiče i dnevne političke situacije. I to je za sad tih pet stripova koji postoje na temu Janka Polića Kamova, koji zapravo nisu nigdje objavljeni. Tako da ako neko od vas zna za nekakav ono medij koji bi htio objaviti takve stripove, onda neka mi slobodno javi pa da ih možemo negdje plasirati. Dakle, osim što sam se bavio pisanjem knjiga, stripova i koje čega još, zadnjih nekoliko godina vodio sam i taj jedan projekt, radionicu, literarnu radionicu, radionicu kreativnog pisanja u suradnji sa Udrugom mladih akcija i sa Gradskom knjižnicom Rijeka. Radionica se zvala, odnosno zove se Laboratorij fantastike, ali mogu reći i zvala jer ćemo je zbog rezanja sredstava i recesije vjerovatno ukinuti sad nakon nove godine. Međutim, 2009. smo objavili zbirku priča Laboratorij fantastike, zbirku, dakle, priča koju su napisali polaznici te radionice. Ovdje vidite predstavljanje knjige. Ja sam tu knjigu uredio i to je bio moj prvi susret sa uređivanjem neke knjige i on je naravno napravljen traljavo i amaterski kao što se to uvijek radi, to je isto vještina koju se uči kao i sve druge. Međutim, nešto sam napredovao u tom smislu pa sam uredio i drugu svoju knjigu u životu, dakle, ovo je bila prva koju sam uredio, a ovo je druga koju sam uredio. To je zbirka priča o Janku Poliću Kamovu, koju nisam pisao, nego sam je uredio. Naravno, 100. godišnjica smrti i sve skupa. A ovoga, u toj zbirci se nalazi i tri priče koje su napisale polaznice one priješnje radionice Laboratorij fantastike. Tako da je to sve povezano u jednu lijepu veliku priču. Evo, ovo je zadnji slajd s kojim završavam ovu prezentaciju. Mislim da je prigodan za razdoblje godine, za blagdane i sve to skupa. I mislim da savršeno ocrtava pravi onaj duh Božića. Evo. Pa vam želim sretne blagdane i ugodne zemljice.